Dragi moji, pozdrav svima. Nema bolje stvari, meni nema veće sreće nego u proljeće krenuti na neko fantastično putovanje, na primjer u neku jako zgodnu regiju za sve nas foodije kao što je to francuski Bordeaux. Iza mojih leđa bezbrojni čokoti. Sada kreću oni radovi u vinogradima, a mi smo u gostima u jednom od mnogih šatoa ovdje, a ovo je jedan od šatoa iz Margaux regije koji je vrlo poznat i čije smo vino sinoć prije vožnji testirali. Ali za ovakve vožnje treba mi super zabavan i pouzdan automobil, kao što je to već 4 generacije u ovome obliku Suzuki Swift. Jedan od omiljenih gradskih urbanih automobila kojega najčešće biraju oni koji zapravo ne padaju na nekakve marketinške fore, već žele pravu vrijednost za prihvatljivu cijenu. Takav će i dalje ostati, ne brinite, novi Suzuki Swift. Meni se nekako čini kad ga gledam, iako na njemu ima jako puno promjena, kao da zapravo govorimo o nekom većem redizajnu, ali ostanite još malo uz mene pa ćete vidjeti da novosti ipak ima. Ne brinite, Suzukijev Swift i dalje ostaje zabavan i praktičan mali gradski auto, ugodan za vožnju, štedljiv po potrošnji i troškovima održavanja, nepretenciozan, a opet cool. Što se cijene tiče, ni tu navodno neće biti veliki promjena, tek nešto malo u plus. Međutim, mišljenja ljubitelja Suzukija polarizirala su se oko dizajna ove 4. generacije. Neki su očekivali hrabrije i radikalnije poteze, a bilo ih je, što smo vidjeli u prezentaciji skica njihovog dizajnerskog centra, inače smještenog u Italiji. No na kraju je do proizvodnih pogona došlo ovakvo najkonzervativnije izdanje. Zašto tako ziheraški? Vjerojatno je prva stvar koju ste pomislili i vi, no takav pristup neki proizvođači ne biraju zato da si olakšaju ili pojeftine posao, već zato da se zadrže na bitnim tržištima, a europsko je uz Japan vrh Suzukijevi prioriteta. Nažalost, Europska unija je sa svojim standardima i ograničenjima najstroža, pa proizvođači pribjegavaju različitim rješenjima u želji da i dalje ostanu među svojim europskim kupcima. I to je razlog zašto je glavna novost ove generacije uvođenje blagohibridnog trocilindričnog benzinskog motora. Oni koji posjeduju vozačku dozvolu već desetljećima s nostalgijom pamte prvo pojavljivanje imena Swift u 80. i 90. godinama kada je taj model bio san svih gradskih trkača, a često se vozio i po automobilističkim utrkama, no to je zapravo bio za europsko tržište prilagođen model Cultus, dok je po prvi puta Swift kao zaseban model predstavljen 2004. i od tada je prodan u nevjerojatni 9,5 milijuna primjeraka. A kada je nešto toliko uspješno, onda formulu ne treba pretjerano mijenjati. Vjerojatno razmišljaju u Japanu gdje se Swift i dalje proizvodi. Novi dizajn ipak donosi svježinu u izgledu Swifta. Dimenzije prethodnika ostale su iste, zapravo tek je 1,5 cm više u dužinu. Ali je nekoliko dizajnerskih poteza osiguralo vizualnu varku, pa se mnogima čini na slikama da je auto osjetno narastao, a nije. Swift i dalje stoji na istoj platformi kao i prethodnik. I dalje je perolake kategorije s krućom karoserijom koja jamči zabavu u vožnji. Teži tek nešto malo preko 900 kg, a taj manjak cilindra u motoru ne osjeća se kao drastična promjena. Čak i zvuk trocilindarskog atmosferca 1.2 s blagohibridnim karakteristikama iznenađujuće tih, na višim okretajima simpatičan i liše neugodne buke ili vibracija. 83 konjske snage možda zvuči malo, no prema prvim dojmovima iz Francuske malo više snage poželjet ćete samo u situacijama potpuno opterećenog automobila. Dapače, ovaj blagohibridni spoj trocilindarskog atmosferskog benzinca, elektromotora i male litij-ionske baterije od 12 V čak imaju više okretnog momenta nego prethodnik s 4 cilindra, ali je zato puno štedljiviji po potrošnji. 112 Nm je sasvim dovoljno za umjerenu svakodnevnu vožnju, osobito u urbanim uvjetima što je njegovo prirodno okruženje. Sve je skupa lijepo usklađeno s ručnim 5-brzinskim mjenjačem, a bit će moguće odabrati i CVT. Vozeći se po prekrasnoj bordoškoj vinskoj regiji, mnogobrojnim vijugavim cestama i tek nešto malo po autocestama, istinski smo uživali u ovom automobilu koji polako ostaje jedan od posljednjih mohikanaca. Mnogi proizvođači polako odustaju od ove njima manje profitabilne klase vozila, a s druge strane potražnja na tržištu dokazuje da još uvijek postoje ljudi koji znaju cijeniti razumno krojene automobile uzbudljive vozačke dinamike s pomno promišljenim inženjerskim potezima,
gdje su svemogući softveri srećom još uvijek u drugom planu. Nikad se niti jedan SUV neće voziti tako lijepo kao kompaktni auto. Palila sam auto da vam malo bolje pokažem kako izgleda taj interijer, ali nikako da se navikne, sigurno čujete ovo u podlozi na zvuk 3 cilindra, to je ta novost. Nekima će se svidjeti, nekima neće, ali ostaje činjenica da ovaj auto i dalje iznutra izgleda, reći ćemo, malo konzervativno, ali ako mene pitate, ja to baš volim. Ja volim kad su mi ti instrumenti ovako, a ne one digitalne buhice koje ne mogu bez naočala dioptrijskih ni pročitati. Dizajn interijera nije nešto previše fancy, ali ne treba niti biti. Jesu uveli neke zgodne elemente kao ovaj 3D dizajn, to je sad jako trendy i taj uzorak. Materijali, plastikice i dalje malo jesu niži nivo, ali s druge strane ovaj auto ne bi trebao biti niti preskup. Ovdje imamo primjer dvobojnog interijera, a inače što se tiče ponude boja, ovo je jedna od novih, ni žuta ni zelena, to smo već naučili, oni kažu žuta, ja bih rekla zelena, a boja za lansiranje je nekakva prekrasna kombinacija plavog neba i plavog oceana, to je ta. Kad zatvoriš vrata, nije onaj japanski, onaj šuplji zvuk kako zna biti kod nekih. Ok, super je. Straga, dinamičan, napucan. Izgleda kao da ima bar 200 konja, a nema. Samo ima malo više momenta nego ranije. Promjena generacija najviše se osjeti u interijeru. Sjedi se vrlo komforno, osobito sprijeda. Atmosfera je drugačija, nekako modernija i finija, a već i površan pogled lako će uočiti glavne promjene po kokpitu. Iako sam se osobno razveselila kombinaciji analognih instrumenata s malim digitalnim ekranom računala, između moram priznati da je veliki ekran multimedije od 9 inča smješten sada na preglednijoj povećanoj poziciji pruža sasvim primjeren sadržaj. Lako ćete spojiti svoj pametni telefon, odabrati glazbu, podesiti postavke raznih sustava ili se spojiti s Apple CarPlayem ili Android autom, pa preko mirror funkcije koristiti i navigaciju. I baš ništa u ovom automobilu neće vam se činiti suvišnim i pretjeranim, osim možda, danas nažalost u Europi obaveznih, glasnih i iritirajućih upozorenja koja vam šalju sustavi za asistenciju i sigurnost. Iako Suzukije načelno biraju vozači, a ne sretni korisnici softvera, možda će vam biti zanimljivo da sada i u tom relativno skromnom automobilu možete upotrebljavati nove ili značajno unaprijeđene karakteristike Suzuki Safety Support ADAS paketa, poput automatski dugih svjetala, automatskog usporavanja prije oštrih zavoja ili križanja, automatskog kočenja u nuždi, prepoznavanja prepreka poput pješaka, biciklista, motociklista i drugih automobila naravno, upozorenja na umor ili prekoračenje brzine. Radar, kamera i ultrazvučni senzori rade u sinergiji osiguravajući Swiftu sigurnost na najvišoj mogućoj razini. Dok smo još uvijek uživali u vožnji između najboljih vinograda svijeta, pozvala sam pratitelje s društvenih mreža da postave pitanja o novom Suzuki Swiftu. Uglavnom, prva pitanja su glasila hoće li biti Swifta Sporta ili Swifta 4x4. Odgovor je ne, nažalost. Odnosno, bit će za neka druga svjetska tržišta, a ovdje u Europskoj uniji mi plaćamo danak našim strogim standardima. No tko zna, možda i po tom pitanju bude neki promjena u nastupajućim godinama. U Suzukiju kažu da će i njihova budućnost vjerojatno biti većinski električna, no za sada još uvijek nema električnog modela ovdje u ponudi. Oni su se s ovim autom zapravo taman onako prilagodili da idu na ruku više potrošačima, a manje korporativnim interesima. Uostalom, rekli su da im je Europa uz Japan i najbitnije tržište, iako mi vrlo dobro znamo da je tu još i strahovito bitna Indija. No, sve su to stvari koje ćemo staviti po strani. Vas sigurno zanima kada ćete moći i sami sjesti u novoga Swifta, a to će biti tamo negdje u svibnju kada stignu i prvi primjerci, kada ćemo konačno znati pošto novi Swift.